Ovdje u Sokolu zato što je otvorenje i bit će ždrijebanje oko freestyle battlova prvenstva Hrvatske ove godine koji će se održati prvi puta u Hrvatskoj. Reci mi, imaš stvar svoju? Imam večeras su jedno 4 stvari od repata, inače imamo ovako preko 100 stvari snimljenih i preko 50 stvari produciranih. Kad si počeo sa ovim repanjem i općenito sa nekakvim životom vezanim u hip-hop? Pa nisam čak dugo u hip-hopu ovako samom, ali počeo sam repat prije jedno 3,5 godine, ajmo reći, a producirat prije godinu i pol, dvije skoro. Koliko godina imaš? 20, sad ću skoro 15. Misliš li postići nešto veliko, tipa ovi naši afirmirani bendovi? Nadam se. Mislim i to su mi ciljevi normalno. Možda čak i nešto više jer imam osjećaj da se hip-hop diže u Hrvatskoj, a ne da se spušta. Zašto se diže, šta misliš? Pa diže se zato što je napokon se u Hrvatskoj prepoznao hip-hop kakav je u svijetu i napokon će se početi dizati jer sad tek izlaze u stvari ti veliki albumi koji naravno uvijek respekt legendama starim, ali sad isto dolaze veliki albumi. Što bi poručio mladim ljudima koji vole hip-hop ili se možda žele baviti istim ovim poslom? Pa nek se bave obavezno jer mislim teško je, ali ako to se voli, ako voliš to onda ćeš to i uspjeti, napravit ćeš to kako treba. Možeš molim te još i najaviti naslove svojih pjesama, reći koje ćeš izvesti ovdje? Večeras ću izvest u kombinaciji sa svojom pjevačicom Lanik, Gubi se, izvešću Život za hip-hop, Želim te upoznat i posljednja je Trošimo to sa mixtape-a od DJ Chilla kojeg također pozdravljam jer bez njega ovo sve makar ne bilo moguće. Ništa, dobro, gubimo se.